Dobrodošli, moj ime je Dejan Šimić, ovo je Ključ 13, točnije ovo je vrlo kratka epizoda u kojoj želimo odgovoriti na jedno pitanje koje nam je postavljeno kada smo radili epizodu o oštrenju srdla. Točnije ne znam da li se neko sjeća ili ne sjeća ili je gledao ili nije gledao, to je epizoda u kojoj smo pokazali kako se oštre srdla sa drill doktorom. Znači to je ovaj čarobni uređaj. Točnije alat. I u ovoj epizodi u stvari želimo odgovoriti na to pitanje. Mi nismo pokazali kako buše svrdla koja su naoštrena sa drill doktorom. Zato je ova epizoda, ovaj video odgovor posvećen tome. Ono što ćemo bušiti i bušit ćemo sa četiri vrste svrdla: HSS, HSSG, HSS tin i HSS kobaltno. Bušit ćemo klasičnu cijev, znači 2,5 mm stijenku, i bušit ćemo jedan komad flaha, točnije 5 mm čelik i komad inoksa 5 mm. Rezultat možete vidjeti sami. Ono zbog čega nismo mogli u to vrijeme snimiti je bila naša oprema. Točnije, kamera s kojom smo u to vrijeme radili nije mogla zoomirati dovoljno blizu, nije mogla prići predmetima, imala je problem ako slučajno špena vrela odleti na objektiv, uništit će kameru itd. i mi nismo mogli to snimiti. Upravo zbog toga je ova emisija sada napravljena, jer sadašnja oprema koju posjedujemo to može.